Creepypasta Hrvatska. 7. kolovoz 1888. London. Danas se dogodilo nešto zastrašujuće. Bio sam u šumi i tražio divlje jagode kojih je bilo posvuda u ovim šumama. Nakon par minuta naišao sam na jedno mjesto gdje su stabla bila porušena. Izgledalo je kao da je nešto od gore pritisnulo stabla na zemlju. Još nikad nisam vidio tako nešto. U sredini svega stajala je skupina žena. Mislim da ih je bilo 5. Pričale su o toj masivnoj zarazi svih ljudi na svijetu i koji bi način bio najbrži za to. U jednom su me trenutku primijetile i potrčale prema meni. Kad sam vidio ta lica, znao sam da u njima nema ništa ljudsko. Uspio sam pobjeći, ali danima sam ostao zatvoren u kući od straha. Razmišljao sam i razmišljao, sve dok mi nije postalo jasno što se događa i što moram učiniti. Od malena su me učili da tamo vani u svemiru nema ništa osim velike praznine. Sad znam da to nije istina i znam da je nešto došlo na zemlju sa lošim namjerama. Onog dana kad sam pobjegao, nacrtao sam sva lica tih žena na papir kako ih nikad ne bi zaboravio. Sad je bilo vrijeme da ih nađem i da spasim cijeli svijet. Ja ću biti taj heroj kojeg će svi slaviti. Između 31. kolovoza i 10. rujna uspio sam ih sve uhvatiti. Ne znam kako bi ih opisao. Bili su veličine ruke i imali su rupe u cijelom tijelu kojima su nekako komunicirali. Čim su bili van ljudskog tijela, postali su bespomoćni, kao beba koja je ostavljena sama. Sve sam ih odveo doma i poubijao ih. Ipak, zbog njih sam morao uništiti vlastiti život. Prošlo je pola godine od svega što se dogodilo. Morao sam napustiti grad. Spasio sam toliko ljudskih života, ali to nitko nikad neće znati. I ne bi mi vjerovali kad bi im ispričao sve što se dogodilo. Dobiti te gadove van iz tijela tih jadnih žena. Novine još uvijek pišu o meni, iako ne onako kako sam se ja nadao. Samo ne znam kako su došli na to glupo ime. Nazvali su me Jack the Ripper.